Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Split je danas bio središtem svjetske trajektne industrije. Naime, bio je domaćinom Interferi konferencije na kojoj su se okupili vlasnici i direktori najvećih i najpoznatijih svjetskih putničkih brodara, proizvođača opreme, brodograditelja, predstavnici financijskih institucija, svjetski poznati dobavljači i projektanti iz ove grane industrije. Konferenciju je otvorio premijer Andrej Plenković. Hrvatska je mediteranska zemlja koja ima dugu pomorsku tradiciju i koja veliki dio svojih prihoda ostvaruje od turizma. Zemlja je to s više od 1000 otoka i to dovoljno govori kolika je važnost trajektnog prijevoza i nacionalne brodarske kompanije. Poručio je to premijer Andrej Plenković na otvaranju prve hrvatske Interferi konferencije. Croatia is a Mediterranean and Adriatic country. Hrvatska je mediteranska zemlja koja ima dugu pomorsku povijest. Mi smo zemlja 1244 otoka, 54 su stalno naseljena. Moji korijeni su s jednog od tih otoka i zato sam odmah pokazao spremnost doći na ovu konferenciju. Ova zemlja između 18 i 19% svog BDP-a ostvaruje od turizma. Veliki dio naših turista ljeti upravo koristi usluge trajektnog prometa kako bi posjetili mjesta na našim otocima i obali. Tu Jadrolinija i ostale brodarske kompanije igraju veliku ulogu. Play an important role. Posebna se pažnja treba posvetiti boljem povezivanju otoka kako bi se poboljšao život otočana. Siguran je premijer kako u tome mogu pomoći upravo ovakve konferencije. Godišnje se diljem svijeta trajektima preveze 2 milijarde i 100 milijuna ljudi. Avioindustrija preveze 2 milijuna i 300 tisuća ljudi. Trajekti osim ljudi prevoze i veliki broj vozila, što jasno pokazuje kolika je gospodarska važnost trajektne brodarske industrije u svijetu na globalnoj razini. Zbog toga nam je velika čast što naš ministar mora, prometa i infrastrukture radi na izradi nacionalnog plana razvoja priobalnog pomorskog prometa. To je važan dokument koji će pokazati gospodarsku i ekonomsku održivost, što je ključno za unapređenje i razvoj pomorskog prometa, kako linijskog, dužobalnog, tako i međuotočnog. Teme su ono što bi svi normalno standardno očekivali od sigurnosti, utjecaja na okoliš, tehnologije, ali isto tako ovaj put je dan veliki naglasak na komercijalnim aktivnostima, približavanju putnicima, na aktivnostima digitalizacije, i svemu onome što putovanje trajektom, bilo ono kraće ili duže, može učiniti lakšim. Interferi je već sam po sebi ostvario zadani cilj. Okupio je na jednom mjestu više od 400 top menadžera i vlasnika brodara iz cijelog svijeta. Interferi je najvažnija, ja bih rekao, pomorska organizacija za putničko brodarstvo, članica IMO-a, iz te strane omogućuje i utjecaj na regulativu koja se donosi na svjetskoj razini, a Jadrolinija je jedan od glavnih sudionika u toj priči. I ja kao predsjednik Interferija danas i kao bivši predsjednik uprave Jadrolinije sam više nego zadovoljan što je došao premijer, ministri, pozdraviti ovaj skup u ime Republike Hrvatske, jer ovo je stvarno jedan od najvećih događaja u povijesti hrvatskog pomorstva, da ovoliko ljudi dođe na jedno mjesto u Hrvatsku. U cilju modernizacije i razvoja svojih usluga, Jadrolinija je krenula u proces digitalizacije, sve kako bi se približila putnicima diljem svijeta. Mi moramo sada povećati efikasnost i doći u red najmodernijih ovakvih kampanija na svijetu. Digitalizacija znači online kupnja karata, stvoriti prepaid način plaćanja Jadrolinijih usluga i približiti sve te usluge ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu i turističkim destinacijama. Hrvatski nacionalni brodar uskoro kreće i obnovu svoje plovidbene flote. Što se tiče obnove flote, mi idemo prema planu i to ćemo u iduće 4 godine jedan dio flote obnoviti. Ono najstarije ćemo zamijeniti sa nekim modernim, brzim brodovima koji će i povećati i kapacitet, a i kvalitetu prijevoza, a i samim time dostupnost ljudima prema otocima, odnosno otočana, brži pristup svim uvjetima kopno, odnosno svima od bolnica, od svim drugim, ajmo reći, uvjetima na kopnu. Cilj je ne samo poboljšati turističku uslugu, već omogućiti otočnom stanovništvu kvalitetniji život. U tom pravcu premijer Plenković najavio je i neke nove zakone. Kako bismo veću pozornost posvetili otocima, uspostavili smo posebnu upravu za otoke pri Ministarstvu regionalnog razvoja.
U tijeku izrada zakona koji će se za nekoliko tjedana naći pred Vladom i u Saboru, a koji regulira sve vezano za otoke, a sve kako bismo implementirali ono što se u EU naziva Smart Island Policy. Na taj način namjeravamo zadržati stanovništvo na otocima, unaprijediti kvalitetu njihova života te im osigurati život jednak onome kojeg živi stanovništvo na obali. Na Interferiju se govorilo i o mogućnosti dolaska nekih novih brodara koji bi u budućnosti mogli uzeti dio kolača Jadroliniji na jednom od 50 raspisanih natječaja. To je jedno veliko i složeno pitanje. Radi se o više od 50 različitih natječaja i na 50 natječaja uvijek je moguće da netko dođe. Ipak glavnina linija, dakle onih komercijalnih linija, primjerice prema Supetru je već ugovorena, Jadrolinija će nastavljati to obavljati, isto tako linije na sjevernom Jadranu. Ostale linije katamaranske su nedavno, ako ja imam dobre informacije, dakle natječaji su otvoreni, većina linija je dodijeljena, isto tako očekujem da će biti i za trajekte i to u biti onda Jadroliniji kao najvećem igraču. Jadrolinija se sa svojih gotovo 13 milijuna putnika prevezenih godišnje i oko 3 milijuna vozila nalazi među top 5 svjetskih brodara. Uskoro bi se mogla pozicionirati još više na ljestvici, budući ovogodišnje brojke o prijevozu putnika i vozila rastu za 10% u usporedbi s godinom ranije. Čak 13 kilometara bila je dugačka crta obrane grada Zadra od Dračevca do Bokanjca, kojom se ove godine u spomen na 26. obljetnicu obrane svoga grada hodali Zadrani. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji zadarskih branitelja u sklopu obilježavanja Dana obrane grada. Dan nakon obilježavanja 26. obljetnice obrane grada, Zadar se prisjetio palih branitelja. Prisjećanje je započelo polaganjem vijenaca kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima na Bokanjcu, nakon čega se krenulo na preko 10 km dugu spomen hodnju nekadašnjom prvom linijom obrane grada. Već 7-8 godina znači, obilježavamo obranu grada Zadra i u tome gdje se prisjećamo znači, naših poginulih suboraca, naših prijatelja, obilazimo sve jedno znači, spomen obilježje od Bokanjca do Dračevca. Bilo je riječi i o značaju koji ovaj dan ima za sve koji su bili uključeni u njegovu obranu. Znači mi puno, znači, mislim i svima nama, hrvatskim braniteljima koji smo proveli znači, taj period ovdje na obrani grada Zadra i na drugim područjima znači, naše županije i dosta nas znači zato što se sjećamo naših poginulih prijatelja, naših suboraca, jedno, kako bih rekao, vrijeme koje je bilo onda tužno, a danas je još tužnije zato što te prijatelje nemamo više i onda se sjećamo njih i s njima živimo i svaki dan. Kod spomen obilježja na Bokanjcu našli su se i pripadnici Međimurskog dobrovoljačkog voda, koji u sklopu 112. brigade sudjelovao u obrani Murvice i Bokanjca. Mi smo uspjeli uspostaviti kontakte prije nepunih 6 godina. I od onda dolazimo svaki put način i na osnutak 112. brigade i na proslave obljetnice Dana obrane grada Zadra. Tako da uvijek smo tu dobro primljeni, lijepo primljeni ljudi. Kako mi smo ponosni kad smo dali svoj doprinos, tako i oni cijene što smo mi iz malog Međimurja došli svim bez da nas je neko tjerao, znači stvarno dobrovoljci. Pripadnik 84. gardijske brigade zvane Termiti i tajnik istoimene udruge je istaknuo važnost obilježavanja Zadarskog dana obrane. Mene je izuzetna ponos i čast što se te događaje obilježavaju svake godine, jer naš grad je posebno u tome uključen u sve institucije, naši branitelji, sve udruge civilne, udruge Domovinskog rata i naši građani našeg grada Zadra. Istina iskrivljuje u Domovinskom ratu, a ovo je prilika da mladi naraštaj i djeca naša da uče kroz nas povijest i da vide kako se to događa. Gradonačelnikov savjetnik za branitelje je komentirao odnos političara i medija kod vrednovanja uspomene na pale hrvatske branitelje. Što se tiče vrednovanja, ja mislim da politika čini svoje. To je znači državna politika negativna, medijski negativno braniteljima, Domovinskom ratu teme isplivavaju samo negativne, ali mi smo toliko jaki isto kao 91. do 95. kako smo znali obraniti domovinu, tako ćemo i vrijednosti što su proizašle iz toga. Ima ljudi koji će to držati, pribaziti na mlađe naraštaje i to će ostati dok budemo mi živi, vjerojatno poslije nas dugo.
Spomen hodnja prvom linijom obrane je završila na Dračevcu, gdje su pripadnici braniteljskih i civilnih udruga koji su sudjelovali u njoj položile zadnje vijence u spomen palim braniteljima grada Zadra. Više od 40 djece sudjelovalo je u projektu Volontiranjem protiv nasilja, kojeg je upravo okončala splitska udruga Mi u suradnji s Udrugom za razvoj civilnog društva Bonsai te osnovnim školama Stobreć, Pučišća i osnovnu školu Antuna Masle iz Orašca pokraj Dubrovnika. Koji je bio cilj projekta i je li postignut, istražila Tina Kačunko. Svako četvrto dijete u Hrvatskoj žrtva je vršnjačkog nasilja. Tome u prilog govore podaci istraživanja koje je provedeno na 23 tisuće učenika, a pokazalo je da je 33% djece tijekom određenog razdoblja bilo izloženo fizičkom, emocionalnom ili verbalnom nasilju, a 11% čestom i opetovanom. Kako bi se ovaj trend koji je zavladao među mladima suzbio, pokrenut je projekt Volontiranjem protiv nasilja, koje je financiralo Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Projekt je trajao godinu dana, od listopada prošle godine do kraja ovog listopada ove godine. Unutar projekta djeca su prolazila različite edukacije, različite radionice na temu volontiranja, na temu nenasilja, na temu kako postupiti u nasilnim situacijama, kako reagirati kad vide nasilnu situaciju i slično. U okviru projekta provedene su tri volonterske akcije. Osnovna škola Stobreć je imala volontersku akciju u Centru za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači. Oni su zasadili maslinu kao simbol mira i prijateljstva i malo se družili sa korisnicima Centra za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači. Zatim učenici osnovne škole Pučišća su odlazili u posjet starijim stanovnicima Pučišća, malo se s njima podružili, odnijeli prigodne darove i zapravo stvorili nekakav odnos, nekakve kontakte za buduća druženja kako bi im smanjili usamljenost. U osnovnoj školi Antuna Masle su napravili filmić koji se zove Kristijanov nesretan život, koji tematizira zapravo vršnjačko nasilje i daje rješenja na vršnjačko nasilje. Također su održane i brojne radionice iz područja nenasilne komunikacije. Mi smo na radionicama koje smo imali o nenasilju educirali djecu što to nasilje je, kako ga prepoznati i kako djelovati. Nasilje među djecom je zapravo, moramo razlikovati od onog uobičajenog vršnjačkog sukoba. Nasilje je nešto što se višekratno ponavlja i gdje imamo, to je jako važno, nejednakost, neravnopravnost moći odnosa snaga. Odsustvo empatije kod djece jedan je od najčešćih uzroka nasilja, a upravo volontiranjem kao djelovanjem za dobrobit druge osobe se razvija i jača empatija. Pa volontiranje je zapravo oblik nenasilnog, mirnog i pozitivne aktivnosti koja doprinosi poboljšanju opće klime unutar društva i unutar škole pogotovo. Dokazano je da djeca koja i volontiraju da imaju veće samopouzdanje, da su sigurnija u sebe i samim time su i rijeđe i žrtve, ali i počinitelji nasilja. Oplemenjuje njihov život, oplemenjuje svakog volontera. Ujedno dobro je činiti dobro, znači razvijamo na jedan drugi način samopouzdanje kod djece, samopoštovanje, stvaramo i gradimo pozitivnu sliku o sebi i kada se tako pozitivno i dobro osjećamo, nema potrebe da budemo nasilni. Volontiranje prvenstveno najviše može utjecati na promjenu različitih obrazaca ponašanja, razvijanja nekakvog pozitivnog sustava vrijednosti. Najviše u biti može utjecati da uključuje i druge ljude, znači zajedno sa sobom, da uključuje različite centre, udruge, a cjelokupno i lokalno stanovništvo može povući sa sobom, znači u to volontiranje. Osim empatije, sam čin volontiranja razvija i samopouzdanje jer na podsvjesnoj razini govori volonteru da je on taj koji ima nešto dati onome kojem treba. Bili smo u Centru za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači, tamo smo se družili, zabavili smo se, zadili drvo prijateljstva, imali smo neke radionice u školi. Pa naučila sam kad vidi nasilje da ga mogu spriječiti, da smo svi različiti, a da svi jednako vrijedimo i tako. Naučili smo što je volontiranje.
što je volontiranje, kako volontirati i zašto je dobro volontirati. Pa naučila sam da nasilje ne trebamo rješavati tučom, nego razgovorom i da smo svi jednaki i isti. A što ako se nađeš u situaciji da vidiš neko nasilje, kako ćeš reagirati? Neću tome sudjelovati ili ću reći da to riješi razgovorom ili pozvati stariju osobu. Pa djeca su u biti najviše proučavala različite nasilne situacije i u biti sama su sa svojim nekakvim promišljanjem uspjela doći do odgovora kako reagirati u nasilnim situacijama. Stekli su puno i znanja i vještina i razvili su i sliku o sebi i o drugima, tako da evo, mislim da je sve u svemu bilo jako pozitivno na njih. Za kraj vam donosimo slogan Luke Lovrinovića koji je proglašen ujedno i najboljim na temu vršnjačkog nasilja, a to je ugodnija je klima kad smo dobri prema svima. Nakon duge i teške bolesti krajem kolovoza u Splitu je preminula Marija Maca Žarak, velika hrvatska umjetnica, kostimografkinja i istaknuta članica Hrvatske udruge likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti. Kao kostimografkinja započela je raditi 1963. godine. Od 1979. radila je u Splitskom hrvatskom narodnom kazalištu, u kojem je danas za veliku umjetnicu upriličena i komemoracija. Djelo i rad Marije Mace Žarak sigurno najbolje opisuju riječi koje je o njoj izrekao redateljski velikan hrvatskog kazališta Georgi Paro. Što reći o Mariji Žarak, kostimografkinji? To da je drugačija od svih ostalih. To da je jedinstvena u svom odnosu prema kazališnom kostimu koji vlastitim rukama oblikuje na glumcu. Glumcu kao materijalu i glumcu kao liku. To da ne pravi skice, da umjesto papira rabi tkaninu, umjesto kista škare. Marija Žarak zahtjevni je redateljev suradnik. Ona ga ne sjedi, već goni. Traži od redatelja živu, strastvenu, preciznu, izoštrenu misao. Izbirljiva je. Odbija surađivati s mlitavim, sebičnim i nemisaonim redateljima koji je ne mogu pokrenuti na mukotrpan posao za šivaćim strojem. Život je kratak, a kazalište važno. Zašto uzalud trošiti vrijeme? Ali kada se zagrije za predstavu, u njoj se probudi neviđena, čudesna energija i njezine zlatne ruke dnevno proizvedu na desetke kostima made by Marija Žarak. Kostimografa koji se razlikuje od svih ostalih, kostimografa koji bira svoje društvo i kazalište. Zaista je Marija Maca Žarak bila vrhunska umjetnica, vrlo posebna osobnost u našem kazalištu, o kojoj bismo mogli govoriti satima. A ponajprije je bila fenomen što je najčešće sama izrađivala kostime za svoje predstave, jednom nevjerojatnom radnom energijom i sustavom osobne, obiteljske i profesionalne organizacije. Tako da je ona, kada bi se uputila u proces rada na predstavi, u roku od mjesec dana znala skrojiti i sašiti oko 250 kostima za operu. I to tako da je sjela za mašinu ujutro u 8, popodne do 2 i od 5 do ponoći. A u 2 sata je na stolu bio bogovski ručak za nju, njenog supruga i društvo koje bi se tu vrlo često zateklo. Ali prije nego što bi počela posao za šivaćim strojem, gonila je redatelje da ispoliraju, izbistre misao koja stoji iza kazališne predstave, kako bi ona sama mogla tu misao i neku svoju misao pretočiti u komad tkanine, odnosno u kazališni kostim. Marija Žarak rođena je 1938. u Benkovcu. Kao kostimografkinja djeluje od 1963. godine. Počela je u studentskom eksperimentalnom kazalištu u Zagrebu s nezaboravnim predstavama Ars Longa Vita Brevis i Viet Rock, a značajan trag ostavila je u prvom razdoblju teatra ITD. Gostovala je i surađivala u mnogim jugoslavenskim i hrvatskim kazalištima. Od 1979. pa sve do smrti živjela i radila u Splitu kao kostimografkinja Hrvatskog narodnog kazališta Split. Za svoj rad nagrađena je nizom priznanja, a odlikovana je i redom Danice Hrvatske slikom Marka Marulića 1996. godine. Evo nas i u sportskim minutama na dnu presušenog Imotskog Modrog jezera i ove godine nogomet su zaigrali Vukodlaci i Vilenjaci. S mitskim nogometašima družio se naš imotski dopisnik Mio Zidar. Spuštanje niz strmine, a onda pogled od kojega zastaje dah. Nogometna utakmica u presušenom Modrom jezeru fascinira i domaće i turiste. Po peti put na dnu presušenog Modrog jezera odigrava se nogometni derbi između
Vilenjaka i Vukotlaka, dvije protivničke strane, jedna sa jezerske, druga sa ove ovdje gradske strane. Evo, kako vidimo, organizatori su se savršeno potrudili da je ova peta jubilarna utakmica bude najbolje moguća na redu. Obje ekipe od ranoga su se jutra pripremali za susret koji se posljednji put održao prije 6 godina. Da igram, treća da se oblačim, a igram zato i značajno je zato što je kad je moj otac prije, čača moj, prije puno godina zabio gol, onda se rodila meni sestra. Kriva priča. I tad sam to zavolio. Za Nijazu su bolji Vukodlaci, ali svejedno rezultat je 1-1. Ovdje je bio nekakav sporan gol koji je na ovome video pregledu označen kao nevažeći gol, bez obzira što su Vilenjaci negodovali, ali ipak 1-1. I držim da će do kraja utakmice Vukodlaci pobijediti. Jedino ako opet ne bude ono po starome, ne riješimo. Rezultat na kraju ipak izjednačen, 2-2. Bitno je da se održalo i da se ovakve tradicije nastavljaju. A zašto bude neriješeno? To dogovoreno? Možda imali kakvih sudačkih... Pa nije, nego valjda to je takva jednostavno sudbina da možda nekakve vilenjačke i vukodlačke sile jednostavno sudjeluju u tome da nijedna momčad ne bude pobjednik. Uvijek ostaje neriješeno. Na kraju istim putem valja izići iz suhog jezerskog dna u kojemu je prva utakmica odigrana davne 1943. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.